se reći da skupljam prstenove, ali pola njih su mi ostali u Bosni, a pola ovdje, tako da neće biti svi prstenovi tu. Isto tako, kao što vidite ovdje, u ovoj stijeli trenutno držim neke prstenove. Ne vidi se baš dobro jer kamera mi nije naštimana baš sad kako treba. To ćemo srediti za kojim tren. Uglavnom inače ne držim prstenove.
Sviđaju mi se ovi prstenovi. Ok, idemo dalje. Kad sam bila malo mlađa, kupila sam ova dva prstena. Poput leda su, znači ne vidite boju kako treba, ali jako su svjetlo plavi, isto kao led. I pravo mi se sviđaju.
zajedno sa ovim drugima.